Dobar dan i dobro nam došli na naš kanal Dašak prirode. Danas spremamo brzi kolač sa piškotama, bez pečenja. U šerpu uliti 500 ml mlijeka. Neka vam šerpa bude malo veća, zbog dodavanja sastojaka poslije. Na mojoj šerpi imaju mjere sa unutarnje strane. Kao što vidite, tačno sam dosula 500 ml. Upalite ringlu da mlijeko zavrije. A u međuvremenu pripremamo puding. U manju posudicu dodamo 3 do 4 kašike šećera i puding po vlastitoj želji. Kod nas je ideja bila za puding od maline. Šećer i prah za puding promiješati i u tu smjesu dodati otprilike 10 kašika mlijeka. Tako, kada smo fino izmiješali praškaste sastojke, dodamo mlijeko. Smjesu je sada potrebno miješati dobro da ne bi bilo grudvica. Evo, ovako to treba da izgleda. Tečno, sjedinjeno i bez grudvica. Sada u zavrelo mlijeko istresamo ovu smjesu koju smo spremili, a zatim kašikom miješamo neprestano. Jer ovakva smjesa jako brzo zna da se zalijepi za dno šerpe. Temperaturu smanjite. Nastavite miješati do željene gustoće. I ne zaboravite da će prilikom hlađenja puding još da se stisne. U prazan pleh redamo piškote, a naš puding se hladi. Redate onako kako vam odgovara, odnosno kakvog oblika vam je pleh, odnosno tepsija. Sada kad smo poredali naše piškote, a u ovaj kolač, samo da vas napomenem, možete koristiti i drugi keks, poput petita ili čajnog. Naše piškote smo blago zalili pripremljenom limunadom. Kašikom posipajući poslagane piškote u plehu. Čisto da dobiju malu aromu limuna i sočnost. A u pripremljeni puding, koji se malo prohladio, ali je još uvijek vruć, dodajemo lomljene piškote. Količina lomljenih piškota koju smo dodali je oko 50 do 80 grama. Sada dobro izmiješati cijelu smjesu vrućeg pudinga i lomljenog keksa. I sve to idemo istresti u pleh na piškote koje smo tamo prethodno poredali. Izravnati površinu, rasporediti ravnomjerno i ostaviti na hlađenje u hladniju prostoriju, a zatim u frižider. Za to vrijeme idemo pripremiti šlag kremu. Potrebno nam je 200 ml hladnog mlijeka i šlag krema po ukusu, a kod nas je to čokoladni šlag. Miksati i miješati mikserom najjačom brzinom do željene gustoće. I evo ga, nakon par minuta naš šlag od čokolade je gotov. I sada sve što nam je preostalo jeste premazati ohlađeni kolač sa pripremljenim šlagom. Premazani kolač vratiti još kratko na hlađenje i zatim ga isjeći i uživati. Ruku na srce. Kolač je najbolje ostaviti preko noći da piškote upiju vlagu i dobro omekšaju. Ali samo ukoliko imate jako strpljenje, što kod nas nije bio slučaj. Sad ću da vam pokažem kako izgleda presjek i idem da uživam. A vam ostavljam na izbor da isprobate ovaj brzi jednostavni kolač. A jako, vjerujte mi, ukusan.
Šaljem vam veliki pozdrav i slušamo se i gledamo u narednom videu. A vi ako želite, podržite nas. Pretplatite se na naš YouTube kanal.